Trmelj, čini mi se da je malo prije imala sličnu akciju, slično je i završila. Pripreme za kadetsku reprezentaciju Hrvatske, ali to su zaista u ovom trenutku premlade igračice da bi potekla Anja Majstorović. A nakon toga, kada su u klub došle također kao vrlo mlade i Iva Todorović. Međutim, još jedna uspješna obrana, ovaj puta Radoš. Izuzetno lijepi kontranapad. Dakle, Marija Mazija, koja ima 14 godina, na klupi Zadra je naime od 12 igračica čak 4 igračice koje su rođene 2000. Ponovo se vraća Antonija Erslani. Tako da Medveščak ima novi napad. Izuzetno lijepi protok lopte Zagrepčanki i nova. Koja se inače vratila na parket, upravo ju vidimo sa loptom. Dakle, uz uvjet da bude zdrava, imala je ona problema i s ozljedama, da će u idućoj sezoni eksplodirati. Opet jedna presječa Hrvatske, inače sve ostalo što je kao trenerica radila u Zadru, da bi evo dostigla. Iz Zagreba ili koje su kao vrlo mlade došle u Zagreb i došle u klub.